sa uvođenjem eura u ovu prekrasnu zemlju pod imenom Hrvatska, jako puno prodavača su počeli zaokruživati cijene. Ovo je naravno problem jer jedan euro vrijedi nešto više od 7,5 kuna. Hvala Bogu pa naš plenki pokušava tome doći na kraj. Danas ćemo pričati o neopravdanim poskupljenjima i zaokruživanjima te kakve posljedice slijede za takvo nešto. Također, danas je inspekcija otkrila da je kod 300 od 500 provedenih nadzora utvrđeno neopravdano poskupljenje. Stotine inspektora su na terenu nakon Plenkovićeve prijetnje poduzetnicima na sjednici vlade u četvrtak. Plenković je, podsjetimo, poduzetnicima, uglavnom trgovcima, naredio da vrate cijene kakve su bile 31.12. Ako to ne učine, rekao je premijer, vlada će povući poteze. Neće se oglušiti, zaključak vlade je jasan. Zadaće su dobile sve nadležne službe, od inspektorata, porezne uprave, resora koji su tamo navedeni. Stvar je vrlo jasna. Zakon o euru je predvidio da ono što je bilo u kunama x postane taj isti x u eurima, a ne nekakav xyz. Ja mislim da se apsolutno svaka osoba koja gleda, a i koja ne gleda slaže s ovim. Za okruživanje cijena je krajnje ciganski i šupački pogotovo kada pogledate prosječnu plaću u Hrvatskoj. Cilj uvođenja eura je da svima bude život lakši. Sada ću malo skrenuti s teme, ali iskreno meni je uvođenje eura za sada čak i dobro. Da nastavimo, uzeti ćemo za primjer proizvod koji je prije uvođenja eura koštao 8 kuna. To je točno 1 i 6 eura, ali naravno prodavači će to zaokružiti na 1,1 1 euro što nije niti najmanje u redu. Prodavači će pravdati ovo u smislu da ako cijene budu zaokružene, svima će život biti lakši, ali prodavači ne smiju izmišljati svoje cijene. Zamislite da odete na primjer u Lidl i želite kupiti vrhnje i shvatite da je za 50% skuplji od jučer, a nakon toga shvatite da je sve 50% skuplje od jučer. Zapitate se zašto i saznate da je to sam prodavač odredio, što naravno ne smije raditi. Ono što želim reći jest, Nebitno je li 4 centa ili 4 eura nešto skuplje, jednostavno po zakonu ne smije biti skuplje bez obzira na valutu. Nastavljamo dalje s člankom i sada idemo na temu koju ste vidjeli u naslovu. Već danima na terenu su inspektori kako iz državnog inspektorata tako i tržišna, turistička i inspekcija rada. Prema prvim službeno obavljenim podacima kada govorimo o neopravdanom povećanju cijena u razdoblju od 2. do 5. siječnja smo intenzivirali nadzore. U tom dijelu neovisno o vojnom iskazivanju cijena gdje su nadzori išli kontinuirano od prvog dana obveznog isticanja cijena, 5. rujna. U prvih preko 500 obavljenih nadzora, od toga u preko 300 nadzora u trgovini i ugostiteljstvu je utvrđeno neopravdano podizanje cijena, za HRT ovu emisiju Dobro jutro, Hrvatska rekla je Vedrana Filipović-Grčić, pomoćnica glavnog državnog inspektora. No poduzetnici koje prozove inspekcija imaju pravo na obranu. Tijek inspekcijskog postupka je takav da se svim strankama, poslovnim subjektima daje očitovanje na okolnosti povećanja cijena. To pravo se njima jamči gdje će oni dati razloge zašto je došlo do povećanja cijena u tom prijelazu, istaknula je Filipović Krčić. Postoje razni razlozi na koje se poslovni subjekti pozivaju i objašnjavaju zašto su podigli cijene. Argumenti kojima se brane su porast nabavnih cijena, ulaznih troškova, porast energenata, nekakvi drugi troškovi poslovanja primjerice porast najma, kazala je Filipović Krčić. Mi smo ovdje u funkciji zaštite potrošača i zaključak vlade nama je samo još jedan dodatni kontrolni mehanizam i u svim tim situacijama gdje utvrdimo neopravdano povećanje cijena poduzet ćemo sve upravne i prekršajne mjere. Mjere se sastoje od zabrani nepoštene poslovne prakse gdje subjekti indirektno moraju vratiti svoje cijene, dodala je Filipović Krčić. Također bih htio kratko istaknuti da je i u drugim zemljama došlo do porasta cijena, ali treba znati razlikovati porast zbog ponude i potražnje i inflacije od zaokruživanja cijena jer su te stvari skroz različite jedna od druge. Video želim završiti sa jednom jako dobrom i pametnom izjavom Andrije Mikulića. Glavni državni inspektor Andrija Mikulić u četvrtak je izjavio kako ne može uvođenje eura i konverzija biti razlog za podizanje cijena, kao i da dobit ne može biti iznad interesa potrošača i građana. Ne može uvođenje eura i konverzija biti razlog za podizanje cijena. To je pitanje profiterstva, to je lov u mutnom, kazao je Mikulić u izjavi novinarima nakon sjednice vlade, napominjući kako se ne može drugi dan ulaska u eurozonu koristiti da se odmah povećavaju cijene. Rekao je da je prema gore navedenom istraživanju u svim segmentima došlo do podizanja cijena otprilike za 31%. U trgovini je utvrđeno da je rast cijena pojedinih proizvoda iznosio od 3 do 19 posto, u uslužnim djelatnostima poput frizerskih i pedikerskih usluga od 10 do 80 posto, a cijene u ugostiteljstvu od 1 do 10 posto. Iskreno se skroz slažem s ovime što Mikulić govori. U stvari, točno to je i poruka koju pokušavam prijenjeti kroz cijeli video. Rekao sam već da se euro uveo kako bi svakoj osobi u Hrvatskoj život bio lakši, pogotovo kada putuje u druge zemlje Europske unije. Uvođenje eura nije i ne smije biti isprika za neopravdano podizanje cijena. I to bi bilo to za ovaj video. Što vi mislite o ovome, pišite u komentarima. Ako ste uživali u ovome videu, ostavite like, preplatite se ako ste novi na kanalu, manje od 3% vas je pretplaćeno, zapratite me na TikToku i čujemo se u idućem videu.